da ovakva izjava kakva je dana bi mogla proći u svakoj državi Europske unije koju bi odnosna justicija et pax dala. Pred izbore u Italija, Finska, Španjolska, ne. U redu, ali jasno vam je zašto se iščitava drugačije u situaciju u kojoj mi jesmo. Ja ne vidim. Obzirom da je kršenje ustava u ovoj kampanji trenutno top tema očito. Justicija je ovakvu izjavu mogla dati prije 4 godine, koju će moći dati i za 4 godine. Ali prije 4 godine jer je načelno, zvolite, jer je načelnog značenja. Dakle, uvijek se može upozoravati na nešto što eventualno iskače iz nekog zakonskog okvira. Dakle, ali ona je neutralna. Ipak smatrate da postoje, nije neutralna svakako, to se možemo složiti, vrlo je konkretna. Ja se ne mogu. Jedino što niste spomenuli ime Zorana Milanovića, ali vrlo je konkretna. Kada govorimo o potencijalnom kršenju ustavnog pravnog poretka, smatrate li da to uopće postoji danas ili vi to govorite načelno ako se krši? Dakle, smatrate da nitko ne krši ustavnog pravnog poretka? Ne. Mi smo dali načelnu odredbu koja je preporuka za ponašanje svih sudionika. Dakle, od glasača koji ne može doći na glasačko mjesto i recimo srušiti kutiju ili glasačku, jeli? Dakle, bilo kakvo ponašanje od glasača do vrha, a vrh čine zapravo Ustavni sud, predsjednik države, predsjednik vlade, predsjednik sabora. Je li to preporuka Zorana Milanovića? Samo trenutak, gospodine, imamo i drugih novinara, oprostite, molim vas, ako ima još kakvih pitanja, lijepo vas molim, ovako, molim vas kolegice, molim vas, ima i drugi koji bi htjeli postaviti pitanja, pa izvolite, doći ćete i vi na red. Dopustite, jer ovo nije samo za jednu redakciju. Izvolite i drugi s pitanjima.